Dobar dan, ja sam Krešimir Macan i direktor sam agencije Manjgura, jedne od suorganizatora marketinške eksplozije koja će se dogoditi 13. lipnja u hotelu Antunović u Zagrebu. Na ideju smo došli vrlo jednostavno jer smo na prošloj konferenciji o prodaji pitali ljude koliko znaju o nekim novim alatima, nekim novim kanalima prodaje putem društvenih mreža, interneta, putem oglasa na društvenim mrežama i internetu i shvatili smo u stvari da postoji veliki interes za upoznavanjem tih novih tehnologija jer u principu i logično najvećim dijelom se u Hrvatskoj i dalje oslanjamo na klasične kanale prodaje dok novi dolaze pomalo i sramežljivo i još nisu najučinkovitiji. Činjenica je da će već iz mjeseca u mjesec se to mijenja, kako za pojedine vrste prodaje, ali za godinu dana, dvije će to biti kanali koji nećemo moći ignorirati. Znači mobilna prodaja, prodaja putem web portala, društvenih mreža, sve ono što će nas zanimati. Bitno je da sva ta znanja imate danas, da ih možete pratiti, pa i ako sami njima ne raspolažete, da možete angažirati profesionalce kojima je to struka, kojima je to zvanje. I oni će vam jednostavno reći jesu li uspjeli tim kanalima zaraditi novce, jesu li uspjeli prodati svoje proizvode, koliko su tome uspješni, koje su alate koristili, upoznat ćete vrhunske prodavače koji ćete moći izravno kontaktirati, razmijeniti iskustvo i pitati ih sve ono što vas zanima. Mislim, ako hoćete biti vodeći u prodaji u nekakvom razdoblju koje je pred vama, da jednostavno morate iskoristiti priliku, pridružiti nam se pod povoljnim uvjetima na marketinškoj eksploziji u Zagrebu i naučiti sve ono što mi u principu mislimo da je bitno da trebate u ovom trenutku znati o prodaji putem društvenih mreža. Vidimo se u Zagrebu.